Drage trećašice i trećaši, drage tragačice i tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika. Nadam se da ste spremni za današnje učenje, jer čeka nas jedna topla i svima nam poznata i draga tema. Za naš današnji rad trebat će ti radni udžbenik Trag u priči 3 drugi dio, pisanka te pribor za pisanje. Brzo pripremi sav potreban pribor kako bismo mogli što prije krenuti. Pažljivo pogledaj ovu ilustraciju. Što prikazuje ilustracija? Što misliš, u kakvom su odnosu djevojčica i odrasla osoba na ilustraciji? Tako je, to su majka i kći. A što djevojčica daruje svojoj majici? Izvrsno, daruje joj cvijet. Jesi li i ti kada poklonila ili poklonio cvijet svojoj majici? Sigurna sam da jesi. Pokušaj se prisjetiti kada je to bilo. Znaš li da postoji dan u godini koji je posvećen svim majkama? Ako je taj dan posvećen majkama, kako bi se zvao taj dan? Tako je, to je majčin dan. I svake godine obilježava se druge nedjelje u svibnju. Toga dana se majkama i bakama poklanja cvijeće, čestitke i mali pokloni koje su izradila njihova djeca i unuci. Sve to djeca rade kako bi iskazala ljubav prema svojim majkama. Izrađuješ li ti poklone za majčin dan? Kako ti iskazuješ ljubav prema svojoj majci? Jesi li ikada pokušala ili pokušao napisati pjesmu o svojoj ljubavi prema majci? A kakva je uopće to majčina ljubav? Upravo je majčina ljubav tema pjesme koju ćemo danas čitati. Sada se udobno smjesti i pažljivo poslušaj pjesmu Ljubav mame koju je napisao Pajo Kanižaj. Pajo Kanižaj. Ljubav mame. Ljubav se mame ne važe na grame. Il seljanka ili dama, mama je samo mama. Ljubav se mame ne važe na kilograme. Kad te za ruku primi mama, sine svjetlo i kad je tama. Ljubav se mame već sva zvona zvone, ne mjeri čak ni na tone. Svaka mama ljubav je sama. Kako ti se svidjela ova pjesma? Objasni svoj odgovor. Koje je mjerne jedinice upotrijebio pjesnik u pjesmi? Ako si pažljivo slušala ili slušao, onda sigurno znaš da je pjesnik u pjesmi upotrijebio grame, kilograme i tone. Koja je od tih mjernih jedinica najveća? Izvrsno, to je tona. A može li se ljubav izvagati? Tako je, ljubav se ne može izvagati. A zašto? Zato što se ljubav ne može nikako mjeriti. Što se još ne može izvagati? Izvrsno, izvagati ne možemo niti jedan osjećaj. Naprimjer sreću, tugu, uzbuđenje, strah, zadovoljstvo itd. Što je majka za pjesnika? Objasni. Sigurna sam da znaš da je majka za pjesnika ljubav. To znači da pjesnik jako voli svoju majku i kada mu netko spomene osjećaj ljubavi, on se odmah sjeti svoje majke. A koliko ova pjesma ima strofa i stihova? Izvrsno. Pjesma ima samo jednu strofu, koja se sastoji od 13 stihova. Ima li u pjesmi rime? Sigurno si primijetila ili primijetio da u pjesmi ima rime. A koje se riječi rimuju? To su riječi mame grame, dama mama, mame kilograme, mama tama, zvone tone te mama sama.
Otvori sada svoju pisanku. Zapiši naslov pjesme koju smo čitali, te ime i prezime pjesnika koji je napisao pjesmu. Nakon toga zapiši da smo čitali pjesmu koja ima jednu kiticu i 13 stihova. Zatim zapiši i da u pjesmi ima rime, te nekoliko primjera riječi koje se rimuju. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Uzmi sada svoj radni udžbenik Trag u priči 3 i pronađi pjesmu na 134. stranici. Pročitaj pjesmu dva puta naglas, a zatim riješi prvi zadatak koji se nalazi ispod pjesme. Napiši riječi i izraze koje možeš upotrijebiti u opisu svoje majke. Dok čitaš i pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napraviš, ponovno ga pokreni. Nadam se da ti nije bilo teško sjetiti se riječi i izraza kojima si opisala ili opisao svoju majku i da si ih uspješno napisala ili napisao. Polako se bližimo kraju našeg današnjeg druženja. Preostalo nam je samo još reći što trebaš napraviti za domaću zadaću. Danas će tvoja domaća zadaća biti vrlo neobična. Tvoj je zadatak izraditi čestitku za majčin dan. Dobro razmisli kako ćeš ukrasiti svoju čestitku. U čestitku napiši nešto lijepo svojoj majci. Čuvaj čestitku i pokloni je svojoj majci za majčin dan. Sigurna sam da će je to razveseliti. Nadam se da ti je današnje učenje bilo veselo, zanimljivo i zabavno. Izradi čestitku za majčin dan i onda možeš na zasluženi odmor. Veselo te pozdravljam do nekog sljedećeg susreta. Pozdrav!